faktor, mislim da iz tjedna u tjedan sad djeluje sve bolje. Jasno prije svega da ga jačam. Problem je samo na fizika na svakom bloku tako. I njegovo tijelo nije seniorsko tijelo. Da ga jačamo, koliko možemo, pospješeno, on dobija i kilažu, dobija mišićnu masu, a razvija se baš u pravom smjeru. Ja mislim da za 2-3 mjeseca će Plato biti normalno rotacija. Ide sve u ženi pravci. I dok je sam rekao kod Tonja, ne ide sve u ženi pravci. On se vratio samo minus kilaža i stalno problem je, stalno je auk. Inako mu fali treninga i ako je auk samo zato da ne može. Opet smo na 68 kila, da dalje koliko će se predobiti 71 koje je što je bilo. Znači opet smo nisko, što se kilaža tiče i opet spadati.